Bok ljudi, pozdrav svima. Strah da ćemo povrijediti drugu osobu ako prekinemo s njom je normalan strah koji ima većina ljudi, ako ne i svi ljudi. I to je ono što se događa prije prekida. Kako da ja sad prekinem s nekim, ja ću povrijediti osobu. Žaljenje. To se može kategorizirati na strah od žaljenja i koji je povezan sa krivnjom, strah od krivnje. Biti će mi krivo. Kako sam ja mogao povrijediti tu osobu? Danas ću vam malo to izanalizirati, o čemu se tu zapravo radi. Morat ću malo više objašnjavati jer ide u dva smjera, muško-ženski odnosi. Znači, ako je, na primjer, sad, ako ste muškarac i ako imate taj strah da ćete povrijediti svoju partnericu, da prekidete s njom, možda će se aktivirati neka trauma iz djetinjstva kada ste povrijedili svoju majku. Možda ste vidjeli kako je vaš otac povrijeđivao vašu majku na neki od načina i rekli ste da vi nikad nećete biti takvi. I sad ste neko vrijeme sa partnericom i vidite da to ne ide i ostajete dalje u toj vezi iz straha da ne povrijedite svoju partnericu i zbog ovih stvari. Strah od krivnje i žaljenja i zbog ovoga što ste možda kao dijete povrijedili svoju majku, nešto rekli ili napravili, pa ste rekli više to nikad neću napraviti, ili ste vidjeli kako vaš otac povređuje vašu majku, pa ste rekli ja nikad neću biti takav. To su energetske veze, vezanosti, zavjeti, obaveze, energetski ugovori. To je zakletva, ja nikad neću nešto napraviti koja u ovom slučaju vam šteti. Ovo je sad samo jedan primjer. Znači, druga strana, ako ste ženska osoba, ako imate partnera i sad vidite da to više nije to i želite izaći iz tog odnosa, ali imate strah da ćete ga povrijediti, tog svog partnera, što je normalan strah, racionalan strah, i onda možda imate ulogu majke nad tim partnerom. Možda mislite da ga ne smijete povrijediti, da je on kao vaše dijete, kao vaš sin, da to nije u redu, da majka treba uvijek brinuti za svoju djecu. Možda vaša majka nije brinula za vas kao svoje dijete, pa vi onda ste projicirali sliku majke na svog partnera i onda mislite da morate brinuti za svom djetetu, jer ste isto tako rekli, ja nikad neću ponoviti greške svoje majke. Bez obzira što je ovo fantomsko, iluzorno, vi niste majka svom partneru, vi ste mu partnerica, ali često preuzimamo te neke uloge. To može biti jedan primjer. Jedan od primjera, jedan od mnogo primjera. Isto su drugi primjer, znači taj strah od krivnje, strah od žaljenja, kako ja mogu nekome drugome nanijeti bol. Postoji iz prošlosti vaše, iz djetinjstva i tako dalje. Dosta situacija kada ste nanosili bol nekome drugome, ili možda je samo jedna situacija, a da si to nikada niste oprostili. I ne znate šta vam je to bilo potrebno, šta ste iz toga trebali naučiti, šta druga osoba iz toga uči i kako ljudi koji su bili uključeni u te situacije kada ste vi nanijeli bol nekome iz prošlosti, kako su oni svi imali neke dobrobiti kao duše, jer ste se vi svi kao duše dogovorili da ćete proći ta neka iskustva zajednička, na primjer gdje ste vi nekome nanijeli bol, i sad svi imaju od toga neke dobrobiti. Svi nešto od toga uče, ali vi ste ostali zaleđeni u toj traumi i rekli ste nikad više nekom drugom nanijeti bol, onda ostajete u partnerskom odnosu u kojem niste sretni i zadovoljni. Poprilično općerno objašnjenje. Ovo su, kažem, neki od primjera. Ne mogu se sad u ovom jednom videu sjetiti svega, možda ću još uskoro neki sličan video snimiti na ovu temu. Uglavnom, objašnjavam zašto se to događa. Imamo strah od krivnje i strah od patnje, i onda nas to sprečava da izađemo iz lošeg odnosa, jer kako ćemo mi neku drugu osobu povrijediti. I onda se događa sranje, događa se glupost najveća, a taj strah od krivnje i da ćemo povrijediti drugu osobu, strah od žaljenja je ovdje, ali nam nije dobro u odnosu. Nije dobro. Sad govorim iz jedne, ako ste muško, ako ste žensko. I onda bojite se da ćete, imate strah, bojite se da ćete povrijediti osobu, ali nije vam dobro. E sad, nije vam dobro, to raste. Obično se događa onda da to raste. Patnja, težina, drama, vi još onda kao želite da ta druga osoba s vama prekine. To su se svi ljudi pomislili
joj, da bar se nešto dogodi, da bar on mene ostavi. Da bar ona mene ostavi. To mi je onda bilo idealno, super. Ne moram se suočavati s tim, zauzeti se za sebe, reći ne drugoj osobi, ma nemoj. To se vjerovatno neće dogoditi. Uglavnom, imamo taj strah od toga da će opovjeriti drugu osobu, krivnje, žaljenje, patnja. I to da nam je loše. I ta drama, patnja, i to ide loše. I onda se događaju sranja i gluposti u vezi. I drame i svašta nešto. Onda dok to dođe do velikog nivoa, onda puknemo, onda više nas nije briga što ćemo nekog povrijediti, nego ovo čekamo da puknemo, onda se događa prekid, raskid, onda su tu drame, onda ljudi se više nikad ne mogu vidjeti, ne mogu se smisliti. Onda svašta bude. Tretmani teta isciljivanja pomažu nam da se otpuste trauma iz djetinjstva koje smo napravili ili koje su nam napravili drugi, pogotovo iz odnosa sa roditeljima koji toliko kontroliraju i grče naš partnerski odnos. Tretmani teta isciljivanja omogućuju nam da osvijestimo osjećaj vlastite vrijednosti, da se zauzmemo za sebe i da kažemo ne svemu onome što nije za nas. Već sam puno ljudi pomogao da prekinu svoj odnos, da se zauzmu za sebe, već jako puno ljudi. Ali naravno, pomogao sam i puno ljudi da nađu odnos, da nađu sreću u partnerskom odnosu. Ja nisam neka tugatara da ja kažem da ćete vi za tjedan dana upoznati svoju srodnu dušu. Ne to, nego jednostavno se čiste osjećaje manje vrijednosti, trauma iz odnosa s roditeljima ili od predaka, može biti svašta iz prošlih života, od kolektivne svijesti, osjećaj manje vrijednosti, vjerovanja da ljubav nije moguća, da sreću ljubavi nije moguća, svašto nešto, znači sa tretmanima teta isciljivanja to se može počistiti i onda ste na drugačijoj vibraciji, onda vibrirate drugačije, evo ga, imamo ovu novu majicu, positive vibes. Onda vibrirate drugačije, onda možete privući osobu s kojom možete imati sreću, o tome se radi. Također tretmani se mogu raditi i na daljinu putem mobitela, Skype-a, Vibera, Messengera, isti efekat. Tako da, jedan od načina, ja sam danas izanalizirao što se događa, zašto ljudi ne mogu prekinuti odnos u kojem jesu i što zapravo govori taj strah, zašto, otkud taj strah dolazi da će on povrijediti drugu osobu, rekao sam neke glavne teme, iako kažem tu još vjerojatno ima materijala za neki drugi video. Jedan od kvalitetnih načina da se to riješi je teta isciljivanje, ali ima i drugih načina, kao što uvijek kažem, ima puno načina da riješimo ono što želimo riješiti u životu. I sve na vama. Sve na vama, ovaj video vas može potaknuti na životne promjene ili možete reći, zanimljivo, a dobro, ajde idemo dalje da vidim što još ima tamo. Meni je najbolje dok ljudi, znači, koriste barem 10% od svih ovih videa koje sam snimio tokom ovih godina, barem 10% od toga da se koristi u praksi. To je onda prava stvar, o tome se radi. Ljudi moji, misao za kraj, život je kratak, život brzo prođe i nemojte trošiti niti jednu sekundu u svom životu da budete sa osobom s kojom se ne osjećate dobro. Ne kažem da treba prekinuti na prvi znak nesreće. Joj, netko vam nešto krivo rekao, prekid, gotovo. Danas u 21. stoljeću ljudi možda i prelako prekidaju. Ali ako ste mjesecima ili godinama, pogotovo ako je godinama nešto loše, onda tu treba pothitno doći do promjene. Ako ne može doći do promjene, znači, život je jedan i kratak i brzo prođe. I dok osvijestite svoju vrijednost, onda ćete shvatiti da ne želite biti s nekime ko vas ne usrećuje. Pogotovo da ne želite biti sa nekime ko vam spušta vibraciju. To je najgora patnja, to je najgora kazna što dajemo sami sebi, da smo s nekim u odnosu s kim se ne osjećamo dobro, što nam još spušta vibraciju. Dobro, osvijestite svoju vrijednost, shvatite da ste moćni i da možete kreirati ono što želite i da je moguće za vas i da zaslužujete imati sreću u ljubavi, sreću u partnerskom odnosu. Vidimo se. Pozdrav!